više nek sebe. I što nam ne može niko ništa, evo ovo, vidi. Bolje isto svi predsjednika. On je predsjednik, ali mrzi. Volim vas više nek sve. Jede! Jede, wow. Ja došao. Čekaj, prvo reci jesam li živ, još ja nisam siguran. Mašala. Dobro vidim. Jede, ja došao. Kako se mar. Moje jedino bogatstvo su ovi rahmeti roditelji. Volim te, Allahu puno!